55 Raditi Arbeiten Što ste po zanimanju? Vel Hansom? Moj muž je liječnik po zanimanju. Min Radim pola radnega vremena kot medicinska sestra. Jai arbeito deltiz som syjupljarska. Uskoro ćemo dobiti mirovino, bi go snart po pension. Ali porezi so veliki, men skatten je hoj. I zdravstveno osiguranje je skupo. Og oh, dyr. Što želiš jednom postati? Hva vil du være? Želim biti inženjer. Jeg vil være ingenjör. Studirat ću na sveučilištu. Jag vill lese på universitetet. Ja sam pripravnik. Ja je praktikant. Ne zarađujem puno. Ja Odrađujem pripravnički staž u inozemstvu. Ja je i praktik i Ovo je moj šef. Det min šef. Imam drage kolege. Jaj kolege. U podne uvijek idemo u kantinu. I frokostpausen går vi i kantinen. Tražim radno mjesto. Već sam godinu dana bez posla. Jag har varit arbetslös i ett år. U ovoj zemlji ima previše nezaposlenih. Det är för många arbetslöse i det här landet.